Dobar dan, poštovani gledatelji. Nalazimo se ispred Arena centra u Zagrebu, koji je trenutačno evakuiran zbog dojave kako neslužbeno doznajemo dvije eksplozivne naprave unutar centra. Trenutačno je na terenu protueksplozivna jedinica MUP-a koja psima tragačima češlja arenu u potrazi za potencijalnom prijetnjom. Ljudi su zamoljeni da se drže na distanci, te nitko nije trenutačno dozvoljeno biti u areni osim stručnjaka. Svi posjetitelji su evakuirani. Kako vani trenutačno pada kišica, mnogi su zakon pokušali naći ili u svojim autima te otišli, ili su pak zakon pronašli ispod arene stadiona. Na izlazu sa parkirališta Arena centra i na cestama koje vode do parkirališta Arena centra trenutačno je mala gužva zbog mnogobrojnih posjetitelja koji su otišli uoči evakuacije. Posjetitelji i trgovci i ostali službenici u Arena centru su trenutačno evakuirani izvan njega zbog dojave kako neslužbeno doznajemo od dvije eksplozivne naprave unutar Arena centra. Trenutačno je na mjestu događaja policija, protueksplozivna jedinica MUP-a koja sa svima tragačima češlja arenu u potrazi za potencijalnim prijetnjama.
izlazu sa parkirališta se trenutačno stvaraju male gužve zbog mnogobranih posjetitelja koji odlaze. Policija trenutačno osigurava područje oko arene, a protueksplozivna jedinica MUP-a češlja sa psima tragačima u potrazi za potencijalnim eksplozivnim napravama unutar arene.